Dobro jutro, lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, javljamo se pored, na cesti pored gradskog groblja Lovrinac u Splitu, istočni ulaz u grad Split. Lijep, pred nama kažu i sunčan dan. Ne bi se reklo da je Božić tu pred vratima. Tako je proteklog tjedna zapravo počela prodaja božićnih jelki, drvaca. Dakle, kupci kažu ponuda je dobra, cijene su kao i lani, a na prodaju se ne žale ni prodavači. Smrekama je cijena ovisno o visini od 80 do 150 kuna. Najskuplje su kao i uvijek srebrne jele koje stoje od 250 kuna naviše. Lijepo je čuti da su drvca iz hrvatskih rasadnika i to iz Križevaca, Čazme i Koprivnice. No kad govorim o lijepim vijestima, ono što slijedi može biti lijepo kad je u pitanju održavanje prometnica diljem Hrvatske, no u konačnici saznaćemo je li jednako tako lijepo za naše kućne budžete. Pored mene Nino Vela, predsjednik Republičke, odnosno Državne udruge županijskih uprava za cesta. Za ceste vi ste jučer zatražili, dakle ispred vaše udruge, korekciju cijena koje mi plaćamo prigodom registracije vozila kako biste mogli bolje održavati prometnice diljem Hrvatske. Tako je, županijske uprave ceste su ljudima je manje poznato održavači i upravljači cesta na nižoj razini, županijskoj i lokalnoj razini. Mi smo jučer nakon dugih pregovora zatražili, zapravo želi istaknuti glasno i upozoriti kako je razina ulaganja u županijske lokalne ceste koja se nije mijenjala proteklih 12 godina, odnosno prihodi i financiranje za te županijske lokalne ceste su se smanjivali od 2003. godine do danas, posljednjih 12 godina, naknada se nije mijenjala, sve druge naknade, ne znam, znate koju, koja se nije promijenila u proteklih 12 godina, su se promijenile i to je dovelo do toliko niske razine ulaganja da je došlo u pitanje minimalna razina ulaganja u ceste kao građevine i još važnije, ceste kao građevine koje su služe za promet i ugrožena je sigurnost prometa na cestama. Važno je kazati kako bi konačnosti to dovelo do poskupljenja od 187 kuna prigodom registracije vozila. Hoće li vam ta sredstva biti dostatna za kvalitetno održavanje prometnice? Gledajte, ono o minimum koji se traži bi ta sredstva zadovoljila. Ono što mi predlažemo i što upozoravamo, da se od 2003. do danas je uz sve niže ulaganje je bila i sve veća centralizacija sustava financiranja, tako da se u državne ceste povećalo ulaganje, a u županijske lokalne sve više smanjivalo. Hvala lijepa, pratit ćemo dakle ovu priču. Poštovani gledatelji, mi za otprilike sat vremena idemo na Mosor, točnije u Sitno Gornje, saznaćemo kako teku pripreme za Božić. Lijep pozdrav. Lijep pozdrav, eto javljamo se, kao što ste kazali, iz Sitnog Gornjeg, najistočnijeg naselja grada Splita, rekao bih planinskog naselja, na visini smo od 450 metara, a nalazimo se na Kominu, točnije u konobi obitelji Grujica, koji su naši domaćini. Pokušat ćemo saznati kako zapravo teku tradicijske pripreme božićnog razdoblja zapravo u ovom malom selu, možemo kazati u Dalmatinskoj Zagori. Pored mene su Pave i Mladenka Grujica, koji će nam kazati kako mladi ljudi danas uopće žive u Sitnom Gornjem, koliko vam je Split daleko i blizu. I naravno, spomenuo sam pripreme za Božić, vidim da one idu punom parom, vaša svekrva priprema kruh ispod peke, tako? Tako je. Lijepi pozdrav, dobrodošli u drevnu Poljičku Kneževinu, najistočniji dio grada Splita, kao što ste rekli, u mjesto koje je biser Poljičke Kneževine. U ovom mjestu puca pogled do samog vrha Italije, mjesto sa svojih nekakvih 400-500 stanovnika, koje obiluje svojom kulturnom baštinom. Ovo je biser po tome što je ovdje i crkva Svetog Klimenta, u kojoj su boravili popovi glagoljaši, gdje se pisao drevni Poljički statut, i ovo je mjesto koje je nositelj kulturne baštine. Upravo ćemo tome s vašim suprugom. Dakle, Pave, vi imate, odnosno vodite udrugu Sveti Kliment. Kažimo da je zanimljivo to da u selu, eto, su gotovo svi članovi udruge. Kako je to moguće? To je došlo spontano na jedan način. Udruga djeluje već nekih punih skoro 5 godina. I ovaj Božić smo jako aktivni, jako djelujemo na to humanitarno vremenu Božića, posjećujemo domove za djecu,
Posjećujemo bolnice, župe, grada Splita i okolnih mjesta. Tako da smo već sad na jedan način govorili nekih 7-8 nastupa po raznim župama po mjestima naše okolice Splita i župane. Hvala lijepa, a s nama je i Boris Grujica. Boris, dobar dan. Dobar dan vam. Što bi bio Božić i božićno vrijeme bez prave pjesme, a gdje ste vi radili uopće? Zamolili ste nas da pozdravimo nekog pjesmu. Gdje ste radili cijeli život? Ja sam radio u brodogradilištu, u specijalni objekata. U Splitu, ja? U Splitu. 47 godina. I ako je moguće, ja bi pozdravio sve svoje kolege, sve svoje prijatelje koji su živi. Dobro, ali jednom pjesmom, je li tako prigodno? Mogu i da im bude svako dobro, ja im želim sretnu Novu godinu i Božić. Bravo, evo je pjesma vas i vašega sina, je li tako? Je. Izvolite. U sve vrijeme